piše da smo Fungal Wastelands kad smo došli doli do Deepness. Ne. Da, sada na koji brži način da odemo gore u Deepness. Ponovno smo se skroz ovdje. Vidite. Ajde, vidjet ćemo to sad kad imamo i wall jump i sve. Samo ovdje kop kop. Ej, tu je ovaj lik. Gore idemo još. E, sad je tromić dole, da, ovdje smo trebali ići. Pobjedio, ja mogu sada, okej, okay. Nisam znao to. Evo da ima ovo, ajde vam pokupiti. Nisam znao, ajme me. Dobro, spomenuo se gore pod ovo. This is hard and I don't want to die. Srce sad trebali dolići. Ovdje nema priče. Sad smo se vratili u mapu. Da, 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 da. Kako doći do ovdje? Dolje. Dođe do ovo nekako. Da, odavde. Što je ovo? Wanderer's Journal. Što je ovo? Ovo nikad nisam htio vidio. Izgleda je to to, mislim ne vidim ovdje ništa više. Što bi možda, ajmo tu nešto. Ajmo i ovu provjerit, ajde. Mislim da za ovo čak treba... Da, ajmo se onda spustiti dolje u Deepness. Šta ćemo? Imamo mapu, imamo sve. Dolje. Vidiš? Ovo ti nam treba, ne smijemo se raditi. Ovdje. Ovo je put za Deepness. Wow. Very smart of me. Završiti u podljama. Pa... Kako cool, sa mene napadaju. Jer sam ja pobjedio one. To nisam znao. Cool. Jeee. Dora. Što je ovdje dobro? Nemam pojma. Idemo Deepness.
moje ne baš najdraže mjesto. Ovdje je nešto, znam da je tu nešto, da doći ću vam poslije po to. Da li moći ovdje? Okej, to je dobar. To je dobro mjesto. O, checkpoint. Odlično. Naš map updated. Sad smo skroz tu. Što je odelio? Polako redom. Ovdje je bar malo svjetlije. A ovdje? Što je ovdje? A ovdje ne možemo još ići. Kras. I ovdje nije ništa. Ok. Idemo gore. Kako brzo to prolazi. Pobjedit bossa. Imam pojma gdje se boss nalazi. Što je ovdje? Ovdje mogu kupit što ne mogu. Ovo je nemoguće.
volio bi da mi sad dođe ovaj jedan slab mali. A zapravo sad ću se healat onako. Okej, ovo je sad updateano. Da, zapravo sam sve ovdje prilike stražio. Ovo ti puni souls. Tako okej. To nisam znao. I ovdje je... Mislim da će, ako uće, u njega ući pau i da će on puno kao nekako živjeti nekim ću. Nisam ga vidio od ovih biti. Evo ovdje. Ništa baš posebno, ali ovdje se može gore kako sigurno. 4 hita za ovog smrada. Sigurno sam da sam može. Ne, može, sigurno. Ne uspio sam, ali nisam veliki džel. Okej. Okay. Ovo mali... tehnik, kako brže. Sada ne možemo, jer to nam treba odjump, jer kako je ovaj lik. Znam da je tamo ono što. A zašto me i ovaj lik bih? Ono lika bih ne spasa. A to idem u druge strane i lišno pasa. I sad u njega uđe i on postane ovo. Iako sam ga već ubio. Mogu nešto iznad? Ništa. Znači, do njega trebamo doći od izgora. I'm sorry. Morat ćemo te spasit kasnije. Ne, don't want to be here. Ok, idu s ovom putem, ja svojim. Checkpoint. Tu gore piše da bi treba biti. O, da, tu je checkpoint. Evo je, tamo. Okej, mapa updateana. Sve sam ovo prošao. I ono je gore za Fungaloi. I ovdje je, da pretpostavljam, zatvoren put. Ili ne, nije otvoren. A, ovdje se ovdje smrada. Family Trail. Ne sviđam se baš ovo mjesto, idemo ovdje dole. I mrkli mrak. OMG, baš lijepo od njih. Kako lijepo od njih da je mrkli mrak. Nisam dobio za heal ništa. Sad kad umrem, znaš kako. Uff. Imam jedno srce. I stvorilo mu opet ovdje. Ja idem gore. I možda se ovdje uspijem na... Zapravo idem se odmah vratiti tamo. Nemo me hitat. Da se na healam. A ne, zabrzo ću otići do stijene kada je već tu. Ja sam prošao pored nje, nisam slušao. Nadinu sunina. Okej. Daj, gdje je ta sjena? A daj, ovaj i gađa i onda baci ove 4 hita.
više. Ajde, healaj se skroz do kraja. Ok, sad prilike znamo gdje trebamo ići ovdje, odmah lijevo, onda ovdje treba skočit, i ovdje gore su spikes. Pričemo. Lijepi jumps, nisam dobio. Dakle, ovdje nešto. Da vrati healat. Eto ga, nice. Nismo došli nigdje dolje. Nigdje dalje. Ajdem se spustiti dolje, idem onu mapu još do kraja samo. Ovu pravu mapu otkriju do kraja, ovdje će propast, hoćemo. Sad tamo ići gore, to je gore. To je gore, to je gore. Jao. I to, ovo mi će nima ne pitaju, da će se ikon ne učiti. Ja njima dam demo za ovo, da će samo spori. Kako, i ovi skaču, četiri puta, malo spravo. Znam zašto treba. I ovaj lik me čeka ovdje. Baš lijepo od tebe. A koliko vas je? Ovdje dva, ja ću mi to dojeti. To ovaj lik se za robija ne može spredati. Ovo je to mi ne znam. Ok, malo vas je previše, zašto? Sada ovdje sada. Mislim, sad sada sam otišao. Sad odem ovdje gore. Da, sad ću se sam ponovno ušao u mapu. Evo, otkrili smo put. Mislim da sad iz Fungal Wastelands možemo doći. Ovdje, ja sam negdje između Queen Station. Gdje je ovo? Ovdje banke ili nešto? Oooo, galaka, cano čere! Koliko je? Opa, lakše malo. A, dobro, obavljeno teško. Ovdje su dva odjedne. Ok,
Kedi. Go on, galaka, zano çere. Çererel, go nele. Go on, go on. Ke, go on. Bu heştali de besme. Go, bedo, ga galakma. Go on, galaka, zano çere. Çererel, go nele. А ну ж мол надеялся, блин. Здесь сад. Це смог такого. Окей. То би було то. Істражимо следующую. Не желаю, да епізоду буде ваш предуги. Па, видимося в следующем. Поздно.